36. 10 najuzbudljivijih događaja u svijetu nauke 2014. B92 21.12.2014. Preuzeo Rajko Knežević. Godinu za nama obilježila su brojna naučna otkrića od kojih će neka za uvijek promijeniti tok istorije. Predstavljamo vam najuzbudljivije događaje u svijetu nauke za 2014. godinu. Ledani pokrivač na zapadnom Antartiku nepovratno se topi. U januaru i maju imali smo priliku da čujemo da ledeni pokrivač na zapadnom Antarktiku za uvijek nestaje. Tri velike studije koje su se bavile glečerima u Amucenovom moru pokazale su da se u narednih nekoliko stotina godina može očekivati značajan rast nivoa svjetskih mora. Zanimljivo je da objašnjenje ove pojave ne leži u jednostavnom okrivljavanju ljudi za globalno otopljenje. Naime, neki dijelovi Antarktika počeli su da se tope zbog toplih vodenih struja koje cirkulišu ispod leda. Naučnici još ne mogu da sa sigurnošću tvrde zašto se to desilo. Psi prepoznaju glas svog vlasnika. FMRI skeneri omogućili su naučnicima da saznaju više o tome kako psi doživljavaju ljude. Studija je pokazala da psi mogu da nauče i razumiju mnoge riječi i da su jedna od ritkih životinja koje mogu da vas shvate kada im nešto pokazujete prstom. Možda je baš to razlog zbog kog su psi u ovoj studiji mogli nepomično da leže tokom skeniranja mozga. Mačkama bi to palo veoma teško. Otkriće gravitacijonih talasa. Tim kosmologa je u martu objavio da su pronašli gravitacione talase u svemiru preostale još iz vremena velikog praska. Riječ je o rezultatima eksperimenta Bicep 2 sprovedenog na južnom polu koji je pratio slabo mikrotalasno zračenje iz svemira koristeći izuzetno osjetljive teleskope. Mnogi su tvrdili da ovo otkriće, ukoliko bude potvrđeno, zaslužuje dvije Nobelove nagrade jednu za pronalazak dokaza za postojanje gravitacijonih talasa od velikog praska i drugu za indirektni dokaz da postoji ne jedan nego više univerzuma. Nažalost, uspuđenje nije dugo trajalo. Ispostavilo se da je riječ o pogrešnom tumačenju nalaza. Lansiranje Orbiting Carbon Observatori. U julu ove godine lansiran je Orbiting Carbon Observatori satelit koji mjeri sadržaj ugljen dioksida u zemljinoj atmosferi i svemira. Zahvaljujući njemu ćemo tokom naredne godine moći da pratimo kako naša planeta diše. Kobotnica koja je sjedjela na jajima četiri godine. Da li možete da zamislite kako je sjedjeti na mračnom i hladnom mjestu koje se nalazi više od kilometra ispod površine okeana i to duže od 53 mjeseca? To je slučaj sa jednom majkom hobotnicom koja je štitila svoje jaja duže od četiri godine. Naučnici smatraju da tokom tog perioda ništa nije nijela. Ovo otkriće donijelo je sa sobom još mnogo pitanja. Da li se u takvim uslovima odgajaju potomci koji su spremni na preživljavanje? Kako se metabolički procesi odvijaju tokom tako dugog vremenskog perioda? Da li je riječ o jednostavno dugovječnim životinjama koje inače moraju dugo da brinu o potomstvu? Profesor John O'Keefe dobio Nobelovu nagradu. Profesor John O'Keefe je zajedno sa May Britt i Edwardom Moserom dobio Nobelovu nagradu za medicinu zbog otkrića navigacijonog sistema u hipokampusu. Njihovo istraživanje pokazalo je nervne mehanizme, zahvaljujući kojim pamtimo rute i mjesta, i otvorilo vrata mnogim istraživanjima posvećenim prostornoj orijentaciji i pamćenju. Pad Virgin Galactica kada je 2008. Virgin Galactic objavio da će lansirati prvi komercijalni let u svemir, svijet je bio oduševljen, a bogataši su se utrkivali ko će prije rezervisati mjesto u njihovoj letjelici. Međutim, probni let letjelice SpaceShipTwo 2 katastrofalno je okončan 31. oktobra eksplozijom. Uzrok eksplozije još nije poznat, ali je sigurno da će vratiti komercijalna putovanja u svemir mnogo koraka unazad. Spuštanje robota File vrlo je malo trenutaka u karijeri jednog naučnika koji mogu da mu donesu takvo uzbuđenje kao što je to bio slučaj za ekipu ECA koja je radila na misiji Rosetta. Upreko Uprkos tome što je robot File, čiji je zadatak bio da proučava kometu 67P, čurjumov jerisamenko, zaspao, ovo je jedan od najuzbudljivijih događaja u svijetu nauke 2014. godine. Školka istrinila pola miliona godina stara školjka sa jave u Indoneziji na sebi ima urezane linije koje je napravila neka rana vrsta hominida, najvjerovatnije Homo erectus. Ovo je najranija geometrijska šema ikad pronađena u arheologiji. Do ovog otkrića najstariji je bio crtež iz Blombe s Pećine u Južnoafričkoj republici koji je nastao prije oko 75.000 godina. Školjka je promijenila sve uspješno okončan probni let Orion letjelice. Orion kapsula uspješno je sletjela u Pacifik nekoliko stotina kilometara zapadno od Bahije. Kao u doba Apollo misije, ovaj probni let obećava svijetlu budućnost za istraživanje svemira. Naime, Orion bi trebalo da jednog dana preveze ljude na Mars ili slične destinacije.